gledatelji, dobro večer. Evo ga sad Kuš na jedan malo drugačiji način. Sa nama je večeras Vladimir Maleković, dragi prijatelj i jedan od ljudi koji pronose Varaždin kroz cijeli svoj život, a taj život dotiče vrhove hrvatske kulture ili je u samom vrhu hrvatske kulture uvijek bio, a danas je direktor i ravnatelj najuglednije muzejske institucije u Hrvatskoj. Evo, Vladimir Maleković je s nama. A zašto je s nama? Iz jednog razloga koji je za nas Varaždince možda manje ili više poznat, ali je jako bitan. Njegov život je formiran baš u gradu Varaždinu. On je varaždinski đak, đak Varaždinske gimnazije i to je razlog zašto smo ga danas, kad je tu uz barokne večeri, uz ovaj znanstveni skup koji danas ide, dovukli u Gajevu 15 i zamolili ga da bude gost Kuša. Vlado, dobar večer. Dobar večer. I mi si ide na večer, ne? Dobar večer. Da. Malo nam glazbe fali. Samo nek ide glazba, ne? Daj mi reci, sad kad si Varaždinu ili kad to sve skupa gledaš, kaj ti misliš o tom Varaždinu posle tih svih svojih silnih, profesionalnih godina? Životno si mlad, ne? Ali profesionalno si već došel do jedne mjere u kojoj moraš sažeti taj Varaždin u okviru svojeg profesionalnog života. Pa dobro, zbog ženskog svijeta ne bi smio reći kad sam došao u Varaždin. Bilo je to točno prije pola stoljeća, 47. godine. Aha. Došao sam da učim na Varaždinskoj gimnaziji. Kako je onda bila velika potreba da bude što više školovani ljudi. Nas koji smo došli iz drugih hrvatskih gradova pridružili su drugoj ženskoj gimnaziji. Tako da meni na svjedodžbama piše druga ženska varaždinska gimnazija, makar nisam menjao spol. Međutim, to je ista zgrada, bili su mnogi isti profesori. I Varaždin, naravno da to uvijek zvuči preuzetno, ali ja najiskrenije kažem, ako me nešto pored roditeljskog odgoja, školskog obrazovanja i literature formirao, to me formirao grad Varaždin. Ja sam došao sa ovom 17 godina, otišao sam sa 17 godina i završio srednju školu u Zagrebu, ali one godine kada je ljudsko stvorenje jedan prijemnik oko kojeg se amalgamiraju i pozitivno i negativno jasno iskustva sa životom, onda je Varaždin odigrao presudnu ulogu. Ja sam stanovao u Franjskom samostanu, dakle, vis-a-vis onih pročelja u koja spade Patrčićeva palača. S druge strane sobe sam imao patio Franjevačkog samostana, a učionica mi je bila u samostanu časni sestra u Šulinke. Ne? Kad sam se ujutro budio, vidio sam kroz prozor Varaždinski stari grad. To je dakle jedno okruženje koje na vas mora djelovati. Htjeli vi to ili ne htjeli? Imali vi neki pred sobom kulturni program, odgojni cilj ili neku umjetničku ambiciju? Takav zbir vrijednosti koji je postojao u varaždinskom prostoru mogu se malo gdje naći i u Hrvatskoj, pa i u Europi. I mislim, i uvijek sa sentimentom se sjećam tih godina, da je Varaždin bio presudan u mojoj odluci kasnije da studiram povijest umjetnosti, a nakon studija da se bavim umjetničkom kritikom i povijest umjetnosti. Možda malo sjećanja na tu generaciju iz Varaždinske gimnazije, koje onda bil u školskim klupama, a da ga Varaždinci poznaju? Pa slušajte, ja se
najviše se sjećam onog koji je bio blizak meni, koji će mi ostati blizak, nažalost, do njegove prirodne smrti, to je Miljen Konstantić. Kad sam ja došao prvi razred, on je već bio u sedmom razredu. Smatrali smo ga već onda genijem. Toliko je iskazivao slikarske sposobnosti, ali možda još važnije od toga, slikarske originalnosti. Imao je ono što bi se reklo danas personality. Tako da najviše od te generacije sjeća se njega, makar je ta Varaždinska gimnazija i iz te generacije dala značajan broj vrhunskih pravnika, liječnika, glazbenika. Pepi Klima je bilo u tom razredu. Pepi Klima je bio isto stariji od mene. Ta umjetnički već afirmirana generacija, generacija klasika, ona je bila nešto starija od mene, ali tu su bili na gimnaziji tu ili u blizini, u Čakovcu, u Joža Skop i mnogi drugi danas istaknuti povjesničari književnosti, književnici, Ernest Fischer i drugi. Međutim, ja više pamtim profesore iz toga doma. Varaždinska gimnazija je bila jedna od onih koja je morala primiti sveučilišne profesore za svoje gimnazijske nastavnike, one profesore koji su bili na sveučilištu za vreme NDH. Oni su po kazni otišli neki jako daleko, sve do Skopja, Novog Sada, Zenice i Banja Luke, ali neki su otišli ovdje na Varaždinsku gimnaziju, mi smo imali jednu sjajnu generaciju profesora od kojih su se neki, kad su se vremena smirila, vratili se natrag na sveučilište kao recimo matematičar profesor Kurtek. Bila je to sjajna generacija profesora, ali imao je Varaždin tada još nešto što danas više nema, nema ni drugi gradovi. Tako da ni u ovom negativnom aspektu on nije iznimka. Nećete vjerovati, u doba moje mladosti, kad sam se ja ovdje počeo baviti pjesnikovanjem, bilo je u Varaždinu 46 literarnih sekcija, različitog uzrasta, od srednjoškolskih pa do radničkih pa i vojničkih i tako dalje, ali mnogo se je pisala poezija i mnogo se je čitala poezija. Varaždin je onda imao vrhunski teatar, koji nije stao sa Zagrebom, imao je naravno ono što i danas ima razvijen glazbeni život. Postoje ta Varaždinska glazbena škola, postoje profesor, pomognite mi, i Zuber, Mario Zuber, da, kojeg sam imao čast danas vidjeti. To su bili izuzetni ljudi koji su znali svoju transferu. Varaždin je imao jedan od najznačajnijih erotskih muzeja toga vremena, koji je bio vrlo aktivan, imao je brojne izložbe i živilo se, da tako kažem, kulturno. Znate. Neki drugi ideali koji su danas od varnosti još nisu bili u igri. To je bila možda naša sreća s obzirom na to unutarnje bogatstvo. A za ovo izvanjsko bogatstvo možda je nesreća, treba možda više učiti ekonomiju, slobodno tržište. Tako su bila vremena. U bogatom profesionalnom životu Vladimira Malekovića, od književnika prek likovnog kritičara, evo danas smo čuli malo prije ovog razgovora čak i rada na televiziji, asistenta režije, pa onda nekakav eseistički, ali ne mali posao, poete, do muzeja, sigurno se može puno od toga pričati. Ali me zanima onaj period kritikovanja, da tak velim, u Vjesniku. To je bilo najdulje razdoblje. Ja sam bio profesionalni kritičar 20 godina u Vjesniku.
To je dugi staž za kičara pogotovo i to u jednom listu. I da preživi. To treba preživjeti. Mnogo sam o to vreme naučio, ali životna sudbina, jer to ne mogu drugačije nazvati. Ja sam si zamišljao u životu da budem svašta. Glumac, tenisač, režiser, novinar, književnik, ali nikad si nisam zamišljao da budem muzealac. Makar sam sad već... Koje je to godine bilo ono u MUO? Ja sam preuzeo MUO 1. studenog 1983. Znači, već ide 16 godina mog muzealnog života. Zašto nisam imao sklonosti muzeja? Ja sam mislio da je to institucija etablirana, doduše, ali u kojoj vlada neko mrtvilo, u kojem se ništa značajno ne događa. No sad, oprosti, mislim, moram reći ovoga, pa to je slučaj u mnogim muzejima u to vrijeme bio, ne? Pa to je ona stara... Izvana gledano. To je ona stara izreka koja živi u narodu, a to su možda najznačajnije izreke. Ipak na kraju sve zavisi od čovjeka. Naravno, nije to odlučujuće. Može biti sjajan čovjek, ali ako nema infrastrukture da bi svoje zamisli mogao provesti u život, onda može imati najbolje nakane i najbolje programe, on ipak neće uspjeti. Kraj mjeseca rujna i početak listopada obično je vrijeme kada činovnici kulture u državnim institucijama, od ustanova koje djelomice ili malo više sufinanciraju, traže programe rada za godinu koja nadolazi. I to ne samo načelno, nego i detaljno, po stavkama, po terminima, po sadržajima. Kako je institucijama kulture u ovoj dinamici događanja i potrebi aktualiziranja situacija stvarati, točnije predviđati, da ne kažem ogatati potrebe, ostaje zagonetka koju je podosta teško riješiti. S obzirom da je ova naša emisija okrenuta muzejskoj aktivnosti, ponajprije, bilo je i normalno da o planovima za 2000. godinu porazgovaramo s gospođom Ljerkom Šimunić, direktoricom Varaždinskog gradskog muzeja. Dakle, koja su osnovna usmjerenja muzeja u posljednjoj godini ovoga stoljeća? Mi zapravo nastavljamo započete naše projekte, odnosno planove koje smo nekako postavili proteklih godina i sigurno da nam je na prvom mjestu napokon rješavanje palače Hercer. To je prostor prizemlja, podruma, dvorišta i dvorišnih objekata koje je muzej dobio u zamjenu za izgubljeni prostor bivšeg povijesnog odjela. Danas je u tom prostoru smješten ordinarijat Varaždinske biskupije. Nažalost, u tom našem najvažnijem projektu, jer je riječ o dva muzejska odjela, o njihovom smještaju, o njihovoj koncepciji, dugogodišnjoj, i napokon o njihovim stalnim postavima, a to je arheološki i povijesni odjel. Kad je riječ o nekim drugim objektima? Ostali objekti zapravo traže samo redovno održavanje, zatim neke sanacije vlage i ono što nam je možda nekako u skladu sa novim muzejskim zakonom i sa zakonom o zaštiti kulturnih dobra ili spomenika kulture, to je pitanje smještaja muzejske građe, onog dijela naših fundusa koji se ne vide, koji nisu u stalnim postavima, a to su muzejske čuvaonice. Koliko ja znam, staru žitnicu, to je onaj prostor kod starog grada, već odavna tražite za etnologiju. Što je ti? To je naša tiha patnja, zapravo tiha patnja kolegice Ljerke Albus, muzejskog etnologa, koja mi svaki čas kaže da će ona otići u penziju bez svog muzejskog postava, a što je inače vrlo zanimljiv i sigurno Varaždincima potreban postav. Koji ima svoj fundus? Koji ima i tekako velik svoj fundus, koji je ovog časa smješten u starom gradu, a koncepcija postava je zapravo napravljena pred 10 godina
i kolegica zapravo čeka i mi svi čekamo da se taj prostor bude dostupan muzeju, jer on čini jedan osmišljen kompleks muzejsko-galerijski i starogradski. Ali tako dugo dok su predmeti arhiva, odnosno vrijedna arhivska građa, koja je jednako vrijedna, jednako važna kao i muzejska, mi nažalost ne možemo razmišljati ozbiljnije o tom prostoru. Staklo i porcelan dugo čekaju svoj prostor, a koliko se sjećam, bio je predviđen prostor bivše uprave, ujedno rečeno. Južnog muzejskog krila. I taj postav je spreman. Mi, nažalost, nismo ni protekle, ni one prije toga godine dobili sredstva da bismo to izrealizirali. Doduše, prošle godine je sva i financijska i sva pažnja bila usmjerena prema jednom postavu koji je bio izuzetno, izuzetno i skup i osjetljiv, a to je entomologija koja je ipak čekala puno godina. Njezinim otvaranjem, evo, upravo je sada u pred tiskom vodič na hrvatskom, engleskom i njemačkom jeziku. Tog postava zapravo uz ova istraživanja i oblikovanje arheologije i povijesti Varaždina i Varaždinske regije, odnosno županije, tu su i ovi manji postavi koje nije problem napraviti, samo trebamo dobiti sredstva. I kad već razgovaramo o financijskim sredstvima, oni su uvijek najteže pitanje, koliko su zapravo teški svi ovi projekti koje planirate za sljedeću godinu i odakle mislite osigurati sredstva, jer muzej doduše je varaždinski, ali je isto tako i županijski, ali i državni. Mi smo, naravno, naše prijedloge programa usmjerili u prvom redu prema osnivaču, to je grad Varaždin, i oni, grad nam doznačuje sredstva za našu redovnu djelatnost, to su plaće, ovog časa imamo 25 zaposlenih djelatnika, za dio materijalnih troškova i za održavanje objekata u korištenju muzeja, to su sve spomenici kulture. Za ostale programe, a to su istraživanja, to su zaštita muzejskih predmeta, restauriranje, konzerviranje, to su izložbe, to su nakladništvo, dakle ova izdavačka djelatnost. To se sada natječemo. Kad se sve onim tabelama koje ste morali raditi zbroji okomito i vodoravno, kolika je onda to cifra, koliko je muzej financijski težak sljedeće godine, odnosno koliko bi vi željeli sredstava da realizirate ono što ste predložili? Naš je program želja, koja svake godine zovem, težak 6.600.000 kuna. Tu su sve ovo što sam rekla, a gotovo polovica od toga bi otišla na istraživanja i na sanaciju, odnosno obnovu i opremanje objekata u korištenju muzeja. Dakle, kad bi došlo i u Palači Hercer i u Starom gradu i do realizacije ovog o čemu smo razgovarali. Tu su naše plaće, tu su materijalni troškovi. Ja znam da mi ta sredstva nećemo dobiti, dakle ono što će slijediti, kad ćemo saznati kolika će sredstva biti osigurana u proračunu, od županije, od ministarstva, onda ćemo procijeniti mogućnost vlastitih sredstva, tada ćemo i napraviti realan program. Koliko likovna kritika iz perspektive likovnog kritičara, Vjesnika, stvara likovne zvijezde? Znate, odgovornost likovne kritike je velika. Ja mogu kazati sa punom odgovornošću da nisam baš siguran da u ovo vrijeme dok mi razgovaramo Hrvatska ima likovnu kritiku. Ovo što se danas piše i oni što pišu, to je daleko od likovne kritike. Postoji najbolje jedna razlika između likovne kritike i povijesti umjetnosti. Vi znate, ja se bavio puno i povijesti umjetnosti, napisao sam više od 40 knjiga. Za povijest umjetnosti karakteristična metoda, izvor metode. A za kritiku je važan sud. A sud se stvara na temelju senzibiliteta pojedinog kritičara, njegove osobne kulture, ali prije svega na nečemu što se zove kičma. Znate, vi možete u kritici i grešiti, ali morate biti dosljedni sami sebe. Tako da vam publika i umjetnici vjeruju. Ali ako vi ste u ponedjeljak, recimo tako, na desnici likovne kritike, a u srijedu na ljevici, onda vam niko ne vjeruje. A na kraju
ne vjerujete ni sam sebi. Da, mislim stvarno da nema likovne kritike momentalno u Hrvatskoj na tom nivou na kojem je čak bila prije 20 godina. Ajde da tak. Pa ja vam sad ove anegdote u kojoj sam ja involviran, to je, ja sam bio, ja još uvijek jesam do prvog studenog, komesar nacionalnog paviljona na Venecijanskom bijenalu. Dogodilo se nešto nevjerojatno, da jedna dama koja je čak i članica naše nacionalne sekcije AJKE, Međunarodnog udruženja kičara, napisala kritiku 10 dana prije nego što je izložba u Veneciji otvorena, kad nije uopće mogla znati šta će se tamo izlagati. To je opasno, to je opasno sa moralnog aspekta. Ne toliko za komisara, ali za onog umjetnika koji izlaze. Tako da pomaci i vrijednosti koji su se dogodili u našem društvu, en general, kažemo tako, učino, ja, odrazili su se na kritiku. Nijedan sektor javnog života ne ostaje pošteđen od onih bazičnih tendencija. Ako se društveni život, ekonomski život, pa okoliti vjerski život ne zasniva na moralnim zasadama, onda niti ono što zovemo nadgradnjom ne može biti uvijek moralno, nego nasljeda prigodama i prilikama i nažalost najčešće osobnim interesima. Najveća muzička institucija u Hrvatskoj, Muzej za umjetnost i obrt u Zagrebu, ne samo najveća po fundusu i po kvadraturi, nego najveća po svojim programima, mislim da se tu svi možemo složiti, je pred novim nekakvim projektima. Idemo se malo skoncentrirati na ovu izložbu koja je sad pred MUA-om. Pred MUA-om je veliki kulturoški, zaista mega projekt koji se zove Umjetnost i historicizma u Hrvatskoj. On je dogodio se uslijediti veliki tematski cjelina. Mi smo radili pavline, pa smo radili barok, pa smo radili Bidermajer, pa povijest hrvatske fotografije, državne nabrajam dalje. Eto, došao je na red i historicizam. Historicizam je za nas Hrvate od neobično velike važnosti. Zašto? To je za nas, kao i za druge srednje europske zemlje, Austriju, Njemačku, Mađarsku, Slovačku, Češku i tako dalje, doba utemeljitelja. Unutar Austro-Ugarske se javljaju ti nacionalni pokreti koji teže da potvrde nacionalni identitet pojedinih segmenata velike monarhije koja je bila, kao što znamo, multinacionalna. Šime se identitet može potvrditi, naravno, sa političkim strukturama. Sve su te države težile da se njihovim parlamentima prizna sa pravo samoodlučivanja, da oni budu državotvorni. Sklapane su u tom smislu brojne nagodbe, Austro-Ugarska, Hrvatsko-Ugarska itd. Ali u krajnoj konsekvenciji kulturni identitet uvijek se temeljito čuva na području kulture. Ali sada više ne samo na pozivanje na jedinstvo nacije kroz jedinstvo jezika, što su htjeli provesti Ilirci za vrijeme Hrvatskog narodnog preporoda, dakle u prvoj polovici stoljeća. U drugoj polovici 19. stoljeća javljaju se ljudi koje mi zovemo utemeljiteljima, koji žele da stvore nacionalnu infrastrukturu, dakle prije svega prosvjetnu, zatim umjetničku, muzealnu, pa se otvaraju brojne škole, otvaraju se sveučilišta, izgradi se čitav niz teatara u Varaždinu, Zagrebu, Rijeci, Trogiru, Zadru, Splitu, Osijeku, velike teatarske kuće. Gradi se veliki broj učiteljskih škola, gradi se veliki broj crkava i to različite konfesije od grkokatoličke do katoličke pa do pravoslavnih crkava. Zatim nastoji se obnoviti nacionalna ekonomija. Što je jedinstvo ekonomije Hrvatska je tada razdijeljena u nekoliko kraljevina, da tako kažemo, s time da je pored kraljevine Hrvatske, Slavonije i Dalmacije, veliki dio
Istre i Dalmacije i Bog je direktno pod austrijskom upravom, Međimurje pod mađarskom upravom. I sada ti veliki utemelitelji, Njemci imaju taj pomen Gründer, taj ta vreme utemelitelja, oni rade mnogo na izgradnji cesta koje će povezati sve te hrvatske prostore, željeznica, parobrazorske linija za pobeđivanje na globalno, dakle ti naše parobrazori već plove do velikih jezera i naravno razvoj ekonomike. Kršnjavi, koji je jedan od glavnih promotora i zaista utemeljitelja tog doba moderniziranja Hrvatske, je došlo do prosudbe da Hrvatska neće moći slijediti korak u razvitku industrije Austrije, Češke pogotovo, da bi ona trebala svoj ekonomski razvoj bazirati na obrtu. Prvim jesenskim danima obično se javlja želja za putovanjem u daleke, egzotične krajeve. Mirisom orijenta i grajom ljudi koji govore jezikom toliko različitim od našega. Tad obično zaronimo u knjigu pustolovnog sadržaja ili omiljenu glazbu. No, zahvaljujući pokroviteljstvu Ministarstva kulture Republike Hrvatske, Varaždinci su imali prigode jesensku večer provesti u duhu kineskog teatra. Nakon četiri hrvatska grada, Pekinško operno kazalište Jilin, pohodilo je daske Varaždinskog kazališta. Nastala na tradiciji staroj 2000 godina, profesionalna umjetnička trupa od 60. godina ovog stoljeća nastoji sažiti tradicionalne komade, te danas uspješno izvodi 300 tradicionalnih, modernih, povijesnih i mitoloških komada, a dosad je gostovalo u 30 zemalja diljem svijeta. Izvedbama uglednih kineskih umjetnika prethodilo je dugotrajno šminkanje i dotjerivanje kose, a zatim odjevanje rukom rađenih, živopisnih i rječitih kostima. Kineska vlada mnogo pažnje posvećuje pekinškoj operi, jer operno je kazalište Jilin najreprezentativniji dio kineske kazališne tradicije. Danas izvodimo samo dijelove iz velikih komada, jer nismo mogli na ovako daleki put povesti sve članove našeg ansambla, no oni koji nastupaju najbolji su. Varaždinci su tako naučili nešto o orientalnoj tradiciji i kulturi nama daleke Kine kroz četiri jednočinke. U prvoj priči glavno lice žena, no ona simbolizira božanstvo bijele zmije. Ona želi spasiti život časnom muškarcu i stoga odlazi na svetu planinu. Mlada je lijepa glumica Bai Suzen, besprekorno barata borilačkim vještinama i plesom. To su i osnove pekinške opere, koja je iskana od stilizirane glume, pjevanja, dijaloga, mimike, akrobatike, plesa, čime se oslikavaju različiti karakteri i osjećaji. Svaka od preostale tri jednočinke darovala nam je nešto novo. Kineski operni glumci nizom vještina predočuju dobre ili zle likove, odane ili izdajnike, lijepe i ružne, bez obzira na jezičnu barijeru, svima prepoznatljive. Osim naših dojmova i kineski umjetnici darovali su nam svoje impresije gostovanja u Hrvatskoj. Brežuljci u vašem kraju prekrasni su. Jesene, a cvijeće još uvijek cvate, a drveće zeleni. Ljudi su ovdje topli i dragi kao drveće i cvijeće. Osebujan način izvođenja i mladi glumci, barokni su Varaždin začinili svježinom dalekog orijenta. Čini mi se da oko ove teme, da je to bila jedna pomalo, ja neću reći tabu tema, ali je bilo minoriziran taj historicizam kod kunskih historičara u Hrvatskoj, barem u ono vrijeme kad sam ja bio aktivan, dakle 70. godina, a prije čujem još i više. Je to istina, opet se izvlači, to je jedna problemska izložba koja bi trebala vratiti vrijednost jednom periodu za koji naša struka u ovo vrijeme baš i nije imala sluha. Sam u pravu? Više nego u pravu. Historicizam, mislim, dio tada zbiljski. Jel smatram historicizam nekakvim nasljeđem koje je negativno po ono društveno uređenje, da ne velim socijalizam, ne? Ne, gledaj,
Skepticizam vezan od kretanja političkih ideja u Evropi, pogotovo u srednjoj Evropi toga vremena. Nakon sloma, prvo Napoleonove avanture 1813. godine, zatim nakon martovske revolucije u Beču, koja je više nego Napoleon odrmala Austro-Ugarsku monarhiju, narodi koji sačinjavaju tu monarhiju teže nacionalnom oslobođenju. Danas bi rekli teže stvaranju svoje vlastite nacionalne države. Taj nacionalizam koji je bio najizraženiji kod Čeha i Hrvata, mnogi misli kod Mađara, ne zato što već sredinom stoljeća Mađari uspijevaju uvjeriti Habsburški dvor da sklopi s njima nagodbu i dolazi do takozvane dualne monarhije. Teritorij nekada jedinstvenog rimskog carstva podijeljeni na austrijski dio, to su takozvane austrijske naseljene zemlje, i ugarski dio kojemu, pored Transilvanije, veliki dijela od današnje Slovačke, Vojvodine i tako dalje, pripada Međimurja, pripada Hrvatska i Slavonija. Dalmacija, Istra i Boka su u sastavu austrijskog političkog interesa. Kako se taj nacionalno buđenje može kulturno osmisliti, odnosno produbiti? Kroz traženje povijesti, osnovnaca u povijesti. Tako je jedna od zabuna bila šire evropskih zemalja, da zapravo gotika stil koji karakterizira taj prostor i da je to njegov izvorni stil, što je zabuna, jer znamo da se gotika ranije javila u Francuskoj i Sjevernoj Italiji, ali ti zabuna nijedan narod nije bio oslobođen. Drugo, događa se jedan, da se nego tako, etnički revival, koji se prvo javlja kroz neoklasicizam. I to na, ne ovim prostorima, nego recimo na Britanskom otoku, gdje se prvi javlja taj neoklasicizam. Dakle, ponovno ostavljanje na klasičnu tradiciju. Ni srednje evropske zemlje nisu bili toga rešeni. I mi smo imali neoklasicizam na prelazu između 18. i 19. stoljeća. A kasnije je sve jači oslonac na gotiku. Šta za Hrvatima dogodilo? U to doba, pored svih nesreća koje su Hrvate pratili povijesno, dogodio se masovni dolazak majstora, umjetnika, arhitekata iz njemačkih zemalja, koji se s ovom donose duh gotike. Romantizam je nešto što isto došlo iz njemačkih kulturnih sredina ove prostore. Makar ovdje romantizma nikada nije nedostala, nedostaje ga ni danas. I na kraju dolazi do katastrofalnog potresa 1880. godine koji ruši ogroman dio naše kulturne baštine. Dakle, od Katarinske crkve do katedrale sve to trebalo obnoviti. Ko su nam glavni arhitekti u tom trenutku? To je Schmidt, to je Bolle, dakle ljudi koji dolaze iz Frankfurta, Kelna, Beče. I naravno da oni tu kulturu težnjeg stilu, to je vrlo, vrlo važno da Gottfried Semper i čitav niz drugih njemačkih estetičara i teoričara umjetnosti i političara smatraju da to vrijeme koje je već zahvatila industrializacija, pogotovo na britanskom, recimo, otoču, industrijski proizvod je bio bistina. Oni su smatrali da svim proizvodima treba dati neki stil. Dakle, ta težnja stilu i stil volen je bila vrlo izražena i u našim prostorima, naprosto, ne zbog naših teoretičara i estetičara koji je bilo malo ili nije bilo, nego zbog ovih ljudi koji su došli kao Schmidt, kao Bolle, da obnove Majku Božu Bističku, da obnove Zagrebačku katedralu, da obnove
No, Varaždin je, Varaždin je tu negde. Da, Varaždin je manje zavačen istorijskim obnovom. Zato jer je manje, ali je puno napravljeno. Nije samo što je manje, nego je već u baroku sve bitne urbanistički akcenti su izgrađeni. Izgrađena je kapucinska crkva, izgrađena je ova... Mi imamo barokne punktove unutar... Izgrađena je Franjevačka crkva, izgrađena je Isusovačka crkva i njena restauracija u Pavlinskom periodu kad dobiva ovu fasadu koju ima danas. Dakle, to je već Varaždin definiran. Varaždin nije... Kao podel... urbanističko, urbanističko dominacija rješenje. Dominacija baroka je ovdje presnažna. Ovdje se barok naprosto nije mogao uništiti. Ali u Zagrebu se mogao, zašto? Jer ga je manje bilo vani, a više ga je bilo na oltarima. Ali tragedija je da mi nemamo više puno objekata baroknih. Mi imamo malo objekata, ali imamo urbanizam. Imamo organizaciju grada na temeljima urbanističkog viđenja. Sve glavne crkve, palače i samostani su ipak izgrađeni u baroknom stilu i zadržani u baroknom stilu. I oni su doživili, naravno, neke prenake. Ali, recimo, prenaka Pavlina na Izvijskoj crkvi je išta prema Rokoko. A rekonstrukcija objekata u Zagrebu se vrši prema historicističkom modelu. Dakle, ide se uglavnom na neogotiku. Znači, splatilo se biti provincija. Vrlo rijetko na neoromaniku. Ne, moramo znati da je Varaždin, kad nastupa historicizam kod Srbata, ajde, uzmimo to oko 850. On je već definiran kao barokni urbani sustav i njega je teško razoriti. Gotovo ga je nemoguće bilo razoriti. Budisti smatraju da prava knjiga svakoj osobi stiže u ruke u pravom trenutku. Izbor čitača je posljedica njegovih žudnji i stremljenja, jer šećući između prebogatih polica, uzet će u ruke samo jednu od njih. No, knjiga nas zasigurno obogaćuje, proširuje nam znanje i vidike, ushićuje nas i rastužuje, između mnogobrojnih stranica nudeći nam pitanja i odgovore. 15. listopada započeo mjesec Hrvatske knjige 99, koje Varaždinska knjižnica čitaonica Metelo Žegović popraćuje obiljem sadržaja. 130.000 svezaka dovoljan je izbor za varaždinske čitače, koji u samo jednom mjesecu posuđuju 13.000 knjiga. No, oni ovdje mogu i učiti, čitati dnevne novine i časopise, kompjuterski pronaći željenu literaturu ili surfati internetom. A ovdje brinu i o nabavci najnovijih izdanja. Ove godine je malo slabija od prethodne. U prethodne godine smo prinovili sa darovanim knjigama skoro 7.000 svezaka, a ove godine smo do sada, do kraja rujna, evo, došli do brojke od 4.000, što nije beznačajno, ali je u usporedbi s prošlom godinom očigledan pad nabave. Razlog je tome što Ministarstvo kulture do sad još nije dostavilo svotu od 400.000 kuna predviđenih za nabavku knjiga u ovoj godini. Nedavno su pak završeni radovi u čitaonici. Uredili smo pod i prozore u čitaonici dnevnih novina i u obradi knjiga, ali to je neophodno zbog toga jer se odlaganjem takvih poslova zapravo stvara samo veća šteta. U idućem će mjesecu u Najdržanom knjižnici biti predstavljen Varaždinski književni zbornik te otvorena izložba knjiga članova Varaždinskog književnog društva. U sljedeće predavanje o hrvatskim književnicima te antologijama moderne kajkavske lirike i proze. U informatičkom će se tjedno održati niz predavanja i predstavljanja informatičkih programa. Odjel za djecu, osim igraonice, nudi također izložbe knjiga i radova te predavanja. No, ono najslađe što nam u Varaždinskoj knjižnici daruju u mjesecu knjige je besplatno korištenje interneta, multimedije i uslužnog računala. Predviđeni su i mali darovi za korisnike te edukativno-informativni posjeti osnovno i srednjoškolaca. A šećer na kraju jest mogućnost da stari i novi dužnici vrate knjige na njihove najdraže police, a da pritom, bez obzira na godinu posudbe, ne moraju platiti niti lipe za kasnine. Sigurno ćete pronaći pravi način kako biste knjiški uživali u mjesecu knjige. Dakle, može se reći, nakon što je
ne devastiran, nego srušen češki grad Most, Njemci su ga zvali Brücke, jer je po njegovoj nesreći ispod njega nađen uran. Ja mislim da je Varaždin ostao najsačuvanija barokna cjelina u Europi i da ga UNESCO mora štititi upravo sa tog aspekta. On ima nekoliko interpolacija istoričkih, ali one ne daju dominantnu crtu gradu. Dominantnu crtu gradu daje barok. Ove siti oko gradske vječice i oko nekadašnje jezuitske, danas kasnije Pavlinske crkve, a danas vaše katedrale, tu ima i malo historicistički interpolacija. Ali barok je ono što daje akcent Varaždinu i njega morate čuvati, a nadam se da ću ga i UNESCO čuvati. Sjajno, a sad idemo pogledati tu gitaru koja celo vreme iza nas sviri. No. Majstor Proskornjak, dajte mi ju, prosim vas lepo, da se ne zdižem. Razgovarali smo prije. Jedan, slobodno velim Varaždinac, ne? Slažiš se s tobom, jesi Varaždinac, dobro, bar kad si tu u studiju. Jedan Varaždinac čuva original ove gitare u Muzeju za umjetnost i obrt. Evo vidite kak je tužno dok nema glazbene podloge. Maestro, slobodno velim, maestro Proskurnjak je ovoga isviral, ali je i napravil ovu prekrasnu gitaru koja je replika. To je ljepša od one originalne padoseve. Ja nisam toliko glazbeno... Sam krivo sam ju primil, glazbeno, ja sam maestro odmah za špota. Podučen da mogu reći da je bolje svira, ali u svakom slučaju je mnogo ljepša od one Paroševe, ali koja je izvorna i koju mi sa velikom pozornošću čuvamo i među našom zbirkom muzičkih instrumenta ima zaista počasno mjesto. Evo, ta gitara vam završava kod našeg gradonačelnika, dakle u najreprezentativnijem prostoru grada Varaždina, da podsjeća sve one koji dođu u našu vječnicu da je u Varaždinu živel i radil Padovec, jedna legenda. I pijanistička, ali i kao kompozitor. I kao kompozitor, i kao izumitelj na kraju krajeva, jer evo, svi vele da je dvovratu gitaru napravil baš Padovec. Ali ovu gitaru je napravil majstor naš varaždinski, Proskurnjak, prekrasna je, prva liga. I ja vam ga sad brzo bom dal natrag njemu gitaru da dalje svira, a mi idemo prema kraju naše emisije. Gospod Proskurnjak, prosim. Današnja se tema Kuša vrti okolo muzeja i muzejalcov, pa bomo i mi u Špiglecu rekli koju reč o toj temi. Vrti malo naopak, ali takšni je Špiglec. Za Varaždin znaju reći da je grad pun muzejov. Drugi pak veliju da je cijeli grad jedan veliki muzej. Mi pak zasigurno znamo da je grad koji spada med one koji imaju najviše kvadratov muzejskih po glavi stanovnikov u cijeloj državi. Čak nam se vidi da ih imamo preveć, tih kvadratov, ako razmete. Na priliku, već prije gotovo leto dan, tam u Hercerici spraznili su dućana gdje su se prodavali bicikli. I sad muzealci ne znaju kaj da nutri denaju. I cijeli dućan stoji čist prazen, a biciklisti su se morali preseliti čist nekam drugam u manjšega dućančeka. I u lančanoj kuli, koliko god smo potrošili na njeno popravljanje, još na vek ne znamo kaj da dinemo, tamo u prizemlje, gdje smo čak koliko se kroz prozore vidi i centralno grijanje spelali. O drugim prostorima, kaj u starom gradu stoji u prazni, ov put bomo preskočili. Nego, nekaj drugo bi htio reći. Da je naš muzej lepi, lepije. Da se ima kaj za vidjeti, ima se.
I školarci vodiju svakoga proljeća i svake jeseni kak na prošćenje. I vidio tu sve ono kaj je još stari profesor Filić skupil, pa je tu i tam ono kaj su novo pribavili. Vidjeti je kako su grofi živjeli, kako su sobe imali vređene i gdje su spali. Vidimo s kakšnih su tanjurov jeli Varaždinci još tam prije 100 let i tak dalje. Ali nigdje nije zavidjeti ono kaj je denes već staro, a bilo je čist novo kada je pokojni profesor otpirao muzeja. Tu mislimo na nekoje tehničke stvari u kojima je Varaždin bil poznati još prije 200 let. Na priliku vidimo lustera, ali nigdje niti komačeka onoga kaj je ostalo ili je trebalo ostati od negdašnjih varaždinskih tiskara, po kojima je Varaždin bil poznati. Od Sangiline tiskare niti traga. Za Placerovu se more prečitati samo u nekoj od povijesnih knjig. Štiflerova tiskara bila je živa još prije pol stoletja, a Slobodina je prav za prav i početak ove današnje varaždinske tiskare. A niti jedne jedine mašine nema očuvane. Tu i tam neke su uspjeli ščuvati, nekoji kojima je bilo žal da to završi na otpadu po par lip za kilu. Tak je nekaj ostalo i tivarove tiskare, tak je već stare 70 let. Slično je i s našim tekstilnim fabrikama. Drugdje u svetu zasigurno bi imali tekstilnog muzeja, a mi nemamo ništa. Falimo se starim kolovratima i tkalačkim stanima, starima 80 let. A u Varteksu još bi morali biti vap štuli stari prek 100 let. Isto tak i stari sil faktori za predanje. Pa je u Svilani samo jedan bogečki hrđavi tkalački stan na dvorišću prosi da se i u Varaždinu napravi nekakšni tehnički muzej. Onoga kaj je za naš grad važno. Samo treba volje. Vidimo kako je stanovala bolja građanska porodica krajem prošlog stoljeća. Primjerice kod Hertlovih bile su u svemu 4 sobe u prvom katu. U spavaonici nalazila su se 2 tamnosmeđa kreveta ukrašena na gornjem rubu crnim valjcima, a na stranama crnim polustupićima. Kraj njih su 2 slična noćna ormarića, dok je između samih kreveta bio veliki kanape u istomu stilu. Nadalje, bilo je u sobi 6 bidermajerskih stolaca, i to 2 kraj kanapeja, 2 kraj malog šivačih stolića koji je stajao među prozorima i 2 napokon kraj svakog prozora u uglu. U toj sobi visila je sa stropa uljena svjetiljka. Zastori su bili od mola sa sitnim uzorkom, a visili su na okrulnim prečkama na kojima su bili drveni kolutići. Konačno biješe ovdje i komoda, a na njoj starinska urica i lijepe čaše. Dječja soba bila je po redu treća. U njoj su i po danu djeca boravila. Ovdje biješe smještena 3 jednostavna bidermajerska kreveta i 1 divan. Blagovaonica biješe prva i najveća soba. U sredini bio je veliki orahov stol, a oko njega masivni stolci sa slamnatim sjedalima. Kraj zida nalazila su se 2 stola za pisanje, a u zidu biješe uzidan ormarić koji je služio za suđe i pribor. Osim toga, bila je u sobi komoda, jedan mali divan sasvim jednostavno prisvučen i najposlije jedan krevet za eventualnog gosta. Bolja soba, salon ili zicimer služila je samo za primanje. U njoj se kočila bidermajerska garnitura, prevučena modro-bijelom prevlakom sa uzorkom, naravno 6 stolaca, stolić i divan. Zatim biješe u sobi također veliki starinski divan, koji nije spadao u garnituru, a kraj njega 2 velika fotelja sa velikim naslonom.
Napokon uz veliki zid stajahu dva ovelika ormara, a među prozorima bidermajerski konzol. Sa stropa visio je drveni, pozlačeni svetionik, luster sa 6 svijeća. U sobama nije bilo nikakvih sagova. Staklenog ormara nije bilo u toj porodici, dakle kod Hertlovih, a rijetko i kod drugih građanskih porodica. Naime, taj luksus vidio se samo kod aristokrata. U predgrađima bijaše sve mnogo jednostavnije. Obično su imali veliku sobu sa orahovim stolom, klupama ili drvenim masivnim stolcima, komodu i jednostavni ormar za posuđe. U maloj sobi dva orahova kreveta, po dva ogromna bidermajerska ormara bez stupića, po koji stolac i stvar bijaše svršena. Kuhinja bijaše otvorena s kaminom, sa željeznim ražnjevima, bakrenim kotlom, a u boljim kućama posuđe iz bakra, a za stol sve iz kositra. U siromašnim kućama bijaše posuđe iz gline, a naravno i drva. Najavio sam, idemo prema kraju emisije. To ići prema kraju emisije kod nas ti znači da moramo baciti neke u kantu za smeće. A to ti izgleda ovak da, kajte, na prvu loptu, uopće nismo razgovarali o tome, ono, nogometaški rečeno, na prvu loptu, kajte najviše smeta u hrvatskoj kulturi, a kaj bi se moglo vrlo jednostavno riješiti, to može biti sitnica ili ne znam kaj. Kaj bi mi to mogli baciti u kontejner da ovi naši otpelaju i da neke bude bolje kod nas? Osnovni problem naše kulture, on je povezan naravno s općim ekonomskim društvenim kretanjima, ali može se upojednačiti, da tako kažemo. Problem je u tome da naša strukture, kako bi to rekao zagrebački nadbiskup, kulturne strukture, umjesto da igraju onu ulogu koja mi je u svim civiliziranim zemljama data, da stvore uvjete za pravilnu distribuciju sredstava koja nisu njihova. I meni je smiješno kada se razni izdavači ili organizatori zavaljuju Ministarstvo kulture da je taj katalog izašao. Šta se ima zavaljivati? Pa nije to novac od ministra kulture i od šefa nekoga fonda, to je naš porezni novac. A njihova je zadaća da ga pravilno rasporedi. Šta znači pravilno rasporedi? Da moramo imati kriterije. Ono što treba baciti smeće, to su ovi kriteriji koji su danas u Hrvatskoj od važnosti. Mi bezvezne stvari podržavamo sa ogromnim sredstvima, a istovremeno one projekte koji osjetljavaju ne našu prošlost, nego i naš put daleko u budućnost, moraju se boriti za one elementarna sredstva da bi se mogli opće projekti realizirati. To treba baciti do smeće kriterije kako i su danas. Kišobran. Kišobran je i kajkavska i štokavska riječ, ali je novijeg porijekla u kajkavskom vokabularu. Zapravo, ona je izmišljena, to je Šulekova kovanica iz druge polovice 19. stoljeća, jer prije toga Hrvati nisu imali svoj izraz za kišobran, a kako se Šulek bavio stvaranjem hrvatske stručne terminologije, tako je izmislio riječ kišobran, kao što je izmislio riječ kolodvor i brzojav. Te su riječi potpuno ravnopravno ušle u hrvatski jezik i njima se služe i kajkavci i štokavci. No prije kad nismo imali riječ kišobran, a i u mom djetinstvu se isto govorilo tako, za kišobran se upotrebljavala francuska riječ u njezinim raznim varijacijama, kao što je recimo ambrela ili amrela, ili hambrela, ili marela. Sve su to riječi koje su se upotrebljavale, pa koje se još i danas upotrebljavaju. Postoji za čovjeka koji je popravljao kišobrane,
za njega se govorilo kišobranar ili pak jedan još grublji izraz drotar. Drotari su hodali po kućama, pa su krpali lonce, ali su popravljali i kišobrane. Imali su rezervne špice i oni su to znali popravljati. Pa je od te riječi kišobran nastala riječ kišobranarna. Recimo u Visu su radnici odio za proizvodnju kišobrana zvali kišobranarna i sjećam se prvog koji je zapravo uveo u Visu taj pogon u varaždinskoj industriji svile i kišobrana, to je bil jedan gospon koji se zvao Dugorepec, komu je familija živjela negdje u Zagorju, a on je stanovao u hotelu Istra Varaždinu i svaki dan je iz hotela odlazio na posao u Visovu kišobranarnu, a ja sam u to vrijeme kao gimnazijalac bio noćni portir u hotelu Istra, tako da bih zaradio novac za školovanje. Oprostili budemo se na jednu temu koja je meni ostala. Idemo ju probati, možda ovi naši današnji prihvate. Svojevremeno smo razgovarali i kad završi tvoja profesionalna karijera u penziji, te bi bilo lepo živjeti u Varaždinu, tak si mi onda rekao, a ja sad ne znam, još uvijek misliš tako? Pa, ti znaš da je bilo ozbiljnih razgovora, ti si još tada bio čovjek i od društveno-političke važnosti u to doba. Da, mislim, ne meni poklonila, meni ne treba poklonati, ja imam 4 kuće, ja ne trebam da kuću dobim, da se ne bi krivo shvatila. Nego jedan prostor, reprezentativni prostor, u kojoj bi se prebacila moja zbirka od nekih 600 umjetnina, među kojima je samo 100 originalnih crteža Krste Hegedoša, i moja velika biblioteka koju bez imalo lažne skromnosti, kažem da je sigurno najveća stručna biblioteka u Hrvatskoj sa više od 6000 kataloga i oko 5000 monografija i da se od toga stvori jedan centar, a da ne kažemo institut. Bez moje katalogoteke danas je nemoguće proučavati povijest umjetnosti od negdje 950. pa do kraja stoljeća. Ne bi ja u tome uživio, ja makar želim da je dugo živim, ali mislim da bi Varaždin tu imao konkretne koristi od toga. Imao bi jednu javnu galeriju u kojoj bi imao i Kulmera, i Hegedušića, i Murtića, i Pricu, i sve druge relevantne, Vladu Krista i tako dalje, umjetnike što on danas nema. Jeli? Ne podcjenjujem značaj vaše umjetničke galerije, ali ipak je to jedna značajna kolekcija. Ja sam još uvijek spreman na taj čin. Još hoćeš razgovarati. Uvijek sam spreman razgovarati. Varaždin je meni prirastao u srcu, ne na neki sentimentalni, apstraktni način, nego zato što je sigurno na moje obrazovanje izašao presudan utjecaj. A osim toga, u ovim godinama ili ako mi još godina preostaje, ja bih želio u miru da pišem, da radim, da još nešto napravim za povijest umjetnosti. Tako da nisam se nikad od Varaždina sasvim rastao. E pa sad vidiš, Kuš je između ostalog, ima jednu svoju ulogu, evo to je nekakva i moja zadaća, da uputi jedno javno pitanje gradonačelniku. Gospodine gradonačelniče, ja vas molim, porazgovarajte sa prijateljom Vladom Malekovićem, ne zato jer mi to hoćemo, nego zato jer to Varaždin treba. Evo, to bi bilo za kraj. Hvala ti na odvojenom vremenu. Hvala. Jesi se dobro osjećali, jel bilo u redu? Hvala vama da ste mi toliko vremena posvetili. To bude jedna lepa, dobra emisija u seriji Varaždinci izvan Varaždina. Imamo još takvih, vidli budete ih. Laku noć. Thank you.
Varaždin, sei da Rinofi Rosen, die dort ist die Katze.